Danas naša kolegica Zdravka Giacometti podsjeća sve nas na veliki hit književnice Sue Townsend, tajni dnevnici Adriana Mola, iako ste to izgovarali Adriana Molea, ali već samo da biste izgovorili ime i prezime književnice plus naslov dnevnika treba određeni zalet. Pa dobro, ali znamo engleski manje više, tako da Sue Townsend i dalje prepoznajem po njezinom stvaralačkom radu. U posljednje vrijeme nove su 2 knjige prevedene i na hrvatski jezik kako bismo mogli u njima uživati, a to su Adrian Mole, izgubljeni dnevnici od 1999. do 2001. i Adrian Mole i oružje za masovno uništenje. Svi oni koji dok čitaju vole pustiti koji osmijeh, grohotan smijeh ili se jednostavno razveseliti, zasigurno neće pogriješiti ako će uzeti ove knjige. Engleska književnica Sue Townsend proslavila se zahvaljujući svojem junaku, kojega nazivaju i antijunakom, Adrianu Molu. Kako su njegovi dnevnici otkrivali tinejdžerski svijet i mnogi u njima prepoznavali svoje brige, ljubavi i teškoće odrastanja, tako u Adrianovim zrelim godinama mnogi vide da je odraslima još teže. U knjigama Izgubljeni dnevnici Adriana Mola i Adrian Mol i oružje za masovno uništenje, junak je odrastao. Iz 2 braka ima 2 sina i samohrani je otac, a Sue Townsend zadržala je britki humor i satiru. Ono je beskrajno duhovito od početka do kraja. Adrian je zapravo siromašan, živi vrlo skromno i u vrlo skromnim uvjetima i iz toga nekako pravi zapravo cijelu tu paradu sa tim sprdanjem sa bogatima, sa drugima, drugačijima, a sam nekako uživa u tome koliko god je to moguće, iako zapravo stalno pokušava nešto bolje, nešto drugačije, a često puta je to i preko njegovih financijskih mogućnosti. On je satiričko zrcalo kroz koje se mi možemo smijati apsurdnosti našega vremena i kao takvoga ga autorica i koristi. Njegova je glavna prednost u tome što je on uistinu neiskvaren, simpatičan naivac i iz te njegove naivnosti u principu proizlaze svi problemi koji se njemu u životu događaju. Svi koji su čitali o tinejdžeru koji je mnogo obećavao, sreću Adriana koji svoje talente ne uspijeva iskoristiti. Njegovoj pameti nedostaje lukavosti, pa je u svojoj naivnosti prava karikatura. Svatko će od nas u njegovom životu pronaći dio svojega, jer je uspio spojiti sve neuspjehe, i bračni, i poslovni, društveni, roditeljski. Ono što je lijepo je da, čitajući o svemu, ostajemo vedri i grohotom se smijemo. Zato je zaslužna Towsendičina duhovitost i Adrianov optimizam. Pokušava da djeca budu što sretnija, pokušava im omogućiti sve ono što sva djeca imaju. Nekad je to bolje, nekad je to gore, nekad završi sretno, nekad im obeća put u Pariz pa zapravo shvate da im nije produžen pasoš. Dakle, događa se sve ono što se događa i svima nama. Iako piše o životu u engleskoj provinciji s vrlo dobro odabranom pozadinom političkog trenutka u zemlji, sve kao da se može događati i kod nas. Ona piše o dužničkom ropstvu, o prezaduženosti, o samohranom očinstvu, znači o starosti roditelja, tako da jednostavno su njezin jezik su Hrvati prepoznali kao svoj. Mi uvijek volimo razmišljati kako je negdje drugdje život bolji i da su problemi nešto manji, a onda nam dođe autorica kao što je Sue i pokaže nam da su u principu svi političari na svijetu isti, svi se volimo zaduživati i živjeti izvan svojih mogućnosti i svi se nosimo i plivamo s problemima najbolje kako znamo i umijemo. Sue Townsend je najčitanija i najprodavanija britanska autorica prošlih 80-ih. U Zagrebu je brojnim obožavateljima potpisivala knjige satima, jer nikome nije željela uskratiti potpis. Knjigama koje piše i dan danas potvrđuje kako je ni bolest nije pobijedila. Iako je gotovo slijepa, nalazi način da svoj život živi stvaralački.